U osnovnim podacima dodajemo podatke o klijentima koje zastupa zaštitarska tvrtka ili neki facility management. Klikom na plavi gumb ispunjavamo podatke o klijentu, naziv klijenta, recimo da je banka koja će imati svoje podružnice. Adresa gdje je banka, odnosno sjedište, VAT broj, odnosno OIB. Napomena je opcionalna. Ako želimo obrisati neku tvrtku, moramo prvo pogledati da nema nikakvih lokacija, odnosno da nije ovisna o nečemu. Evo, uspješno obrisano. Sada se vraćamo na banku koju smo mi dodavali. Ako želimo nešto editirati od podataka, to možemo klikom na ovu olovčicu. Sad prelazimo na dodavanje lokacija, znači podružnica banaka, recimo da je banka u pitanju. Filija 1. Account kod nam je kod koji je vezan za DCNG, koji spaja DCNG i Smart Bar Patrol. Ako ga nemamo, nastavljamo dalje na ispunjavanje grada. Znači grada gdje je podružnica te banke, ostavit ćemo naziv da bude jednostavnije. Znači filijala 1, adresa s obzirom da je druga adresa, stavit ćemo svejedno druge koordinate. Rizik možemo i ne moramo označiti. Također ako želimo možemo dodati svoj rizik kako bi kategorizirali određeni objekt, visoko rizičan, ovakav onakav. Ako želimo postojeći editirati, promijeniti u neku drugu vrstu rizika, označit ćemo ga kao takvim i to će nam kasnije pomoći oko kasnijih analitika i potreba uvida u neke podatke. Glede kategorije, ja sam ovdje za svrhu testa stavila nijedna, ali korisnik će možda htjeti kategorizirati lokacije kasina pod kasino lokaciju ili će nazvat kategoriju nekako drugačije. Ne znam, na primjer banka, kiosk, kako god. Ako želi kategorizirati, imat će tu opciju. Opet imamo dodavanje, editiranje, brisanje. To sve možemo sa ovim napraviti. Opet note, odnosno napomena je opcionalna, možemo pisati i ne moramo. Ovdje nam piše da smo uspješno spremili. Ovdje uređujemo smjene. One su vrlo bitne i obavezne za unijeti, zato što po njima računamo kasnije rute kojima se kreću čuvari. Po skupu tagova, unutar 8 sati zadane smjene u kojoj radi po rasporedu, mi računamo kojom rutom je prošao, koja ruta mu je zadana. Dakle, ovo su smjene na općem nivou firme zaštitarske, a ne klijenta od te zaštitarske firme. Ovdje možemo editirati te smjene, znači opet na olovčicu. Definiramo vrijeme od kad do kad traje takva smjena. Ovdje dodajemo, nakon što smo odabrali naravno lokaciju koju ćemo pridružiti, tag. Nazvati ćemo ga test tag 1. Nećemo neki opis. Ovdje stavljamo sadržaj taga, znači ono što bi pročitali kad čitamo tag. Šta je unutar taga. Ovo možemo naravno mijenjati
to je broj minuta kada će doći obavijest čuvaru da krene u obilazak, odnosno u provjeru. To ćemo stići na mobitel, na primjer 5 minuta prije nego što treba krenuti. Ovdje dodajemo koordinate, možemo ih ručno dodati ili možemo izabrati na karti. Najčešće korisnici znaju točne koordinate pa ih dodaju radije ručno, jer na karti zna biti dosta teško pogoditi točno mjesto koje želite. Nakon što se ispune ova dva polja ili doda na karti, automatski će se generirati link, ne može se copy-pastat, odnosno ne u to polje, nego će se dinamički generirati. Po spremanju taga vidimo na dnu tablicu koja sadrži sve tagove vezano za tog klijenta. Opet stišćemo na olovku kako želimo nešto na brzinu editirati, izmijeniti kakve podatke. A ovdje skidamo QR kod u PDF obliku koji ćemo kasnije zalijepiti da se tag montirati na određenu lokaciju, odnosno vrata na neki prostor. Njega će kasnije čuvari očitavati, odnosno s time verificirati, u slučaju da nemaju NFC kartice, verificirati da su bili na toj lokaciji.